favorit i nadamo se da se to iznenađenje neće desiti. Danas i ovaj vikend ovdje zajedno. Gospodo, hvala vam puno Vodice za početak, hvala i vama pošto mi gledate na pozornost. U areni je sve spremno za svečano otvorenje ovog finala Davis Cupa između Hrvatske i Argentine. Ponovno idemo na naše komentatorsko mjesto, ponovno vas prepuštam Nikoli Priliću i Doni Kovačević. Za nekoliko trenutaka trebali bi izaći igrači jedne i druge reprezentacije. Zaista je fantastično ozračno ovdje i atmosfera koja jednostavno budi nadu da ćemo gledati fantastičan tenis sva tri dana ovdje u areni. Inače, podatak je zanimljiv, naravno, za one koji možda površno prate teniska događanja, da nikada nismo igrali u Hrvatskoj pred ovoliko publike. U ovom trenutku atmosfera je takva da ima puno više Argentinaca nego naših navijača, međutim vjerujem da za nekakvih 15 minuta će taj omjer biti potpuno drugačiji nego što je to u ovom trenutku. Za sada još uvijek čekamo jednu i drugu reprezentaciju, našu četvorku i naravno argentinsku četvorku i sve je spremno, primjećujete ako ste pratili možda London prije nekoliko dana da je ova uvertira dosta slična onoj na Mastersu, gdje ćemo kako ćemo pratiti i najbolje hrvatske i argentinske igrače u tom ozračju. Evo Fehara koji je toliko daleko bio već do sada Argentincima, a nama blizu 2005. godine. Sada nam je ponovno drugi puta u povijesti na dohvat ruke, ali treba reći ono što je jako bitno, da prvi puta igramo pred domaćom publikom i vjerujemo da imamo dovoljno snage. Čuli ste uvertiru i sve ove dane što smo razgovarali vezano uz naše igrače, da možemo i drugi puta u povijesti uzeti taj najdraži pehar svim tenisačima, momčadsko prvenstvo svijeta, ili ako hoćete možemo usporediti čak i sa naslovom svjetskog prvaka u nogometu, ovo natjecanje i ovaj ogled danas ovdje. Ja puno toga govorim u uvodu, a zapravo najpozvaniji je da Nikola Pilić kaže nešto o tome iz razloga što je on do sada sa njemačkom reprezentacijom, rekao sam, tri puta uzimao ovaj trofej i to na početku davne 88, pa 89, pa 93, onda 2005. i na kraju 2010. Uvijek je poseban osjećaj kada kreće ovako jedno veliko finale. Mogu reći da ne postoji ništa veći pritisak nego igrati za svoju naciju u finalu Deviske, pa taj nagovor koji imaju igrači mora biti izuzetno veliki, želje za pobjedom mora biti ne u kilogramima nego u tonama. I evo, ja se ovog momenta ježim kad znam da ekipe izlazu vana i znam koji je to pritisak, a specijalno pritisak je već i našim igračima jer igraju kući i svi očekuju da dobijemo u tri dana tri boda. I to je jako, jako teško. Meč će biti tvrdi i ja želim našim igračima dobru sreću. S jedne strane, pritisak je velik na našim leđima, motivacija je također velika, međutim, kada bi se stavili u kožu Argentinaca, oni pokušavaju već nekoliko puta, četiri puta, bili su poraženi 81. od Amerike u finalu, pa od Rusije 2006. potom 2008. od Španjolske, kao i 2011. peti puta pokušavaju doći do tog najvećeg trijumfa. Naravno, Del Potro im je tu prva uzdarica, prvi reket, ali i on dva puta nije uspio doći do kraja. Mislim da je jasna stvar da je jako teško, ne, u sportu nema garancije i zato kažem ATP ranking u ovom momentu ne znači puno. Mi imamo solidnu, jaku reprezentaciju, ali u isto vrijeme ja sam sigurno i to non stop tvrdim da će to biti vrlo teški meč i naši momci moraju igrati vrlo kvalitetan tenis da napravu tri poena. Oršanić je predvodio argentinsku reprezentaciju, vidjeli smo Majera, Pelju, Delbonisa, Juana Martina, Del Potra, evo i naših. Željko Krajan predvodi sjajne igrače, Željko Krajan koji je povukao nekoliko fantastičnih poteza, pamtimo one parove Dodik, Škugor, Belgija, Hrvatska 2-3, pa onda Dodik, Čilić, SAD, Hrvatska, pa sada poziv Karlovića ovdje i naravno nije mu bilo lako jučer kada je morao odlučiti
da će Škugor prvi danas izaći ovdje van, ali to je i najlogičniji potez. Ne treba se voditi srcem, osjećajima, već razumom. Borna u ovom trenutku nije u onoj formi u kakvoj je bio protiv Belgije ili protiv Sjedinjenih Američkih Država. Nakon operacije jednostavno premalo je vremena bilo da se vrati natrag. Počeo je trenirati, ali nije imao niti jedan službeni meč i naravno da je prednost dobio Franko Škugor. Vjerujem da bi tako napravili mnogi izbornici. Nakon Franka Škugora, evo nam Ivana Dodika koji je odigrao fantastično parove, a nakon toga i sigurno ljubimca zagrebačke publike Ivu Karlovića koji je toliko toga u djetinjstvu lošega doživio kao klinac, pogotovo u onim ranim teniskim danima. Bilo je tu i šikaniranja, međutim nevjerojatno voljom uspio se odhrvati na svemu tome i danas uz Marina Čilića će predvoditi hrvatsku reprezentaciju. Marin Čilić je jedno posebno poglavlje, momak koji se dizao malo po malo iz onih juniorskih dana kada je bio i najbolji junior svijeta. Nešto malo mu je duže trebalo, čuo se to i uvodu, rekao je Branimir Horvat, ali sada kada je došao, pogotovo nakon 2014. i US Opena, sada predvodi našu reprezentaciju, šesti igrač svijeta i očekujemo pogotovo u prvom dijelu, pogotovo prvih 4 mjeseca, 5 2017. da može otići još i korak dalje od ove šeste pozicije. Dame i gospodo, molim ustanimo za himnu Republike Argentine. Oh, immortales, el rito sagrado, libertad, libertad, tek sad se čovjek osjeća posebnim i vidi
kako je velika stvar igrati u finalu nakon argentinske himne. Znači, Argentinac ima točno 10 puta više nego Hrvata, ima ih 42,5 milijuna i druga je najveća južnoamerička zemlja. A sada će krv proključati i u našim venama. Zemalja osvajalo je Davis Cup, Amerika 32 puta, Australija 28, Velika Britanija 10, Francuska 9, Švedska 7, Španjolska 5, Njemačka 3, i to 3 puta sa Nikolom Pilićem, Rusija 2 puta, Hrvatska, Italija, Srbija, Južna Afrika i Švicarska po jedan jedini put. Idemo na kratko još u studio.